Hvala. Ćemo vas pacijenti, hvala. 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 Bravo, hvala vam na tome, evo u njihovo ime. Hvala i vama što ste ovo organizirali. Je, morat ćemo i češće. Kada opet bude, evo, nije u redu kad nas pacijenti uče, evo sad je gospodin rekao preventiva, preventiva i preventiva. Dakle, mi to moramo doista sami znati, prepoznati i organizirati da imamo akademkinje. Dakle, to je bit i možemo onda u bitnome promijeniti uspjehe liječenja. Puno hvala što ste došli. Bravo, hvala na trudu. Hvala vam lijepa. Radujem se na neki način najaviti ovu današnju konferenciju za tisak vezanu na jednu od javnozdravstvenih aktivnosti prevencije ranog otkrivanja melanoma, što znamo da je ovaj puta uz pomoć i razumijevanje Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske i gospodina ministra Vilija Beroša zaživio je kao jedan nacionalni program prevencije ranog otkrivanja melanoma. Znamo danas da je melanom jedan od najznačajnijih tumora među ljudima, a na koži svakako, da se u našoj domovini kasno otkriva i da otprilike 30% bolesnika izgubi bitku sa tom zloćudnom bolešću jer kasno dođu na prvi specijalistički pregled. Dakle, ja vam kao prvo zahvaljam na interesu, sve skupa pozdravljam, naročito pozdravljam gospodina župana koji je iako i nedjelja prepoznao važnost ove akcije, zatim njegova pročelnica za zdravstvo je također tu, naša ravnateljica ove lijepe bolnice, ravnatelj doma zdravlja, voditeljica referentnog centra Ministarstva zdravstva za melanome, moja posebna savjetnica, dakle svi smo tu. I bilo bi smiješno da ja kao ministar zdravstva također nisam tu danas sa našim bolesnicima. To je naša obaveza i to je ono što želimo promijeniti u zdravstvenom sustavu. Želimo promijeniti tu paradigmu. Želimo pacijenta doista vratiti u fokus i ići prema njemu. Nema boljeg primjera od ovakvih akcija. Dakle, zahvaljujem još jednom svima vama koji ste danas tu. Sve to skupa radimo zbog naših građana i naših bolesnika. Ovih 7% detektiranih malignih promjena znači, da vam prevedem, 7% spašenih života. Ne možemo se pohvaliti sa smrtnošću koja je 30% kod melanoma, kod svih novootkrivenih. To je iznimno visoka brojka. A kako to možemo riješiti? Preventivom i pravodobnim otkrivanjem takvih promjena koje teže alteraciji. Upravo spomenulo ono što je doista utemeljeno, to je odnos i uloga primarne zdravstvene zaštite i sekundarne zdravstvene zaštite, ali ja ću nastupiti sa aspekta administracije i drago mi je kad imam ovako spremne odgovore na vaše pitanja koje su krucijalne i odnose se i važne su za sve naše građane. Dakle, ovako, mi smo vam pred otprilike mjesec dana u Rijeci uveli jedan pilot projekt onkološke uputnice koji će omogućiti uz sve ovo što je akademkinja rekla i što doista stoji, a to je činjenicu da primarci moraju prepoznati ono što je suspektno i odmah proslijediti dalje, mi ćemo im dakle omogućiti da u razumnom roku, što znači tjedan dana, svi ti takvi sumnjivi pacijenti sa različitim sjelima tumorskih ili nekih drugih bolesti budu prioritetno upućeni dakle u roku od 7 dana u hrvatski zdravstveni sustav. Dakle, to je nešto što želimo unijeti kao novost, što je u sklopu reforme. Vidjet ćemo koje su pogotovo informatička rješenja sada u Rijeci, što će trebati dodatno prilagoditi i vjerujemo da bi od jeseni, dakle rujan, deseti mjesec, listopad, da bi implementirali tu novost. Nadalje, odgovor jedan generalni na vaše pitanje o uvođenje novog nacionalnog programa ranog otkrivanja melanoma. Mi njima to posebno naplaćujemo, ima nekakav zajednički, ne znam, zdravstveno osiguranje koje se koristi unutar Europske unije? Da, apsolutno da. Dakle, svi osiguranici unutar zemalja članica država Europske unije pokriveni su našim zajedničkim osiguranjem i to se dodatno ne naplaćuje. Oni imaju svoje vrijedeće zdravstvene iskaznice koje upotrebljavaju tu. Istina je da osiguravajuće nacionalne kuće na kraju izvrše nakon nekog vremena raspodjelu tih sredstava, jer kao što stranci u Republici Hrvatskoj se razboljevaju, ozljeđuju, pa imaju određene troškove, tako isto i Hrvati kada su diljem Europe ili čak i svijeta imaju zdravstvene situacije urgentnosti, tako da se to prebija među nacionalnim kućama. Jedino oni građani, odnosno
odnosno žene u ovom slučaju, koje nisu iz zemalja Europske unije, dakle iz trećih zemalja, oni mogu imati određene troškove, međutim, s obzirom da je porod i takvo stanje nešto što je određena vrsta hitnosti urgencije, onda se to ne naplaćuje, ali da li se u konačnici nekakvi troškovi i računi ipak ispostavljaju, vjerujem da da, ali nikad niko nije bio osuđen na činjenicu da neće primiti adekvatnu zdravstvenu uslugu. Malo mi je čudno, evo, iako medicina vam je takva, medicina vam je puna iznimnih situacija, nije matematika da su 2 i 2 uvijek 4, nekad imamo situaciju da neko je pred kraj trudnoće shvati da je trudan, što nije baš uobičajeno i spada svakako u nekakvu krajnost, međutim događa se, meni je najvažnije ono što ste vi rekli, a to je da ste pohvalili sve službe, uključujući zdravstvenu na adekvatnu pomoć i zbrinjavanje te mlade osobe. Tako će biti u budućnosti i tome tendiramo. Evo.